Hajduk će raspisati natječaj, znači po svim uzancama i pravilima što su tražili navijači pa i svi ostali, znači taj famozni kodeks će biti proveden. Znači to nije smjena Joška Svaguše kao predsjednika, njegovo vrijeme je prošlo, on je svoju zadaću odradio, godinu i pol dana je radio kvalitetno i dobro, napravio dosta pomaka, a sad je vrijeme da se politika makne iz kluba i da dođe struka. Znači, raspisat će se natječaj u kojemu će se tražiti tročlana uprava, znači član uprave za financije, član uprave za struku i predsjednik uprave. I dio nadzornog odbora će se isto tako promijeniti, znači u nadzornom odboru će sjediti i član navijača, član malih dioničara, član klupnih dioničara i ostali su članovi većinskog vlasnika. Znači ide se prema nekom dugoročnom rješenju, transparentno vođenje kluba i da radi onaj tko zna, a ne da bude politika. Mislim da je ovo preventiva i bolje je to napraviti prije prodaje dionica, tako da svatko onaj ko je vlasnik želi da ima dobru upravu i da ta uprava dobro vodi klub.